Sa nama je europska prvakinja Lara Cvjetko i njen trener Matija Frlić. Lara, današnji dan, evo ga zlato je oko vrata, kako bi opisala? Ne znam, ja još uvijek ne vjerujem da sam to napravila. Jako sam sretna i to je to. Kako su bila očekivanja kad si se uputila prema Litvi? Pa išla sam bez prevelikog pritiska i bez prevelikih očekivanja, uvijek sam htjela medalju. To je san svakog judaša koji je na europsko prvenstvo, ali nisam očekivala zlato nijednom trenutku. Izdvojila bi možda jednu od najtežih borbi danas, imaš, ako imaš? Finale mi je bio dosta teško, ali mislim da mi je četvrtfinale bila najteža borba. Matija, evo ga, zlato je isto tu, već europskih medalja imamo, ali evo ga, čekao na prvo zlato. Da, stiglo je prvo zlato, osjećaj je nevjerojatan i bez riječi sam. Šta je prošlo prvo kroz glavu kad si znao da ste u finalu? Kad smo ušli u finale, idemo po zlato, jer smo Fusković pobjeđivali 2 puta ove godine i znali smo da možemo napasti zlato. Lara, evo možemo čuti da je trener Matija jako samo uvjeren. Kako si ti imala osjećaj prije finala? Pa htjela sam to zlato i znala sam da mogu pobijediti i očekivala sam da ću se dovoljno skoncentrirati da uspijem pobijediti tu borbu. Koji su daljnji planovi? EOF i svjetsko prvenstvo. Čestitke još jednom. Hvala.